Sportski savez općine Gračanica, pored ostalih sportskih aktivnosti, organizuje i sportsko-edukativne šetnje tokom cijele godine. Krenulo se i u 2018. godini sa tim aktivnostima. Veća grupa rekreativaca i članova planinarskog društva Zefir u nedjelju je krenulo ispred centralnog spomen obilježja šehida, poginulih boraca i civilnih žrtava odbrambeno-oslobodilačkog rata 92-95. i šetalo vrlo zanimljivom trasom preko Gornje Lohinje i nazad do Gračanice. Ovogodišnji start sportsko-edukativni šetnji, nazvan je U susret proljeću, podržan je od strane načelnika općine Nusreta Helića i između ostalog dio je i aktivnosti posvećenih obilježavanju 7. aprila Dana oslobođenja Gračanice u Drugom svjetskom ratu.